Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Prelijepa glumica Jagmur Yüksel otvorila je usta i zatvorila oči. Glumica je sa pravom podijelila upozorenje na svom Instagram profilu. Nedavno smo na društvenim mrežama vidjeli uvredljive tekstove i video zapise o gospođi Jagmur. Naravno, i sama glumica je to vidjela i bila je strpljiva. I konačno je glumica eksplodirala. I glumici je ponestalo strpljenja i napravila je post o svemu ovome. Sljedeće riječi su uvrštene u objavu lijepe glumice. Novinarima i javnosti u posljednje vrijeme svjedočim sa čuđenjem i tugom, izjavama i riječima upućenim meni, koje ne mogu jednostavno opisati kao uvrede. Želim da znate da kada vidim koliko loša srca mogu dobiti u ovom procesu, okrećem svoje lice dobrim srcima i svojim voljenima. Međutim, mi smo pokrenuli pravne inicijative protiv svih ovih uvreda preko mog advokata, Volkana Alkisa, pred glavnim javnim tužiocem i našim sudovima. Sa poštovanjem ovo dostavljam javnosti, vjerujući da ove radnje neće proći nekažnjeno u očima našeg turskog pravosuđa. Jagmur Yüksel. Veliki pozdrav!